Dobar dan, dragi učenici. Moje ime je Valentina Bubnjar i u ovoj video lekciji proučavat ćemo nastanak slike predmeta nastale odbijanjem svjetlosti od sfernog zrcala. Za praćanje ove video lekcije trebat će vam bilježnica, pribor za pisanje i šestar. Do sada ste proučili kako nastaje slika u ravnom zrcalu. Ona je uspravna, iste veličine i prividna. Što je zajedničko ovim slikama? Primjećujemo da su to zakrivljena zrcala, a sretali smo ih na puno različitih mjesta i različitim situacijama u životu. Srednja slika prikazuje zrcala koje su dijelovi sfere, odnosno kugline površine. Pogledajmo kako izgleda slika koju daje retrovizor automobila. Ona je umanjena i izobličena, promijenjenih proporcija. Isto primjećujemo kod slike nastale u žlici. S ispupčene strane slika je uspravna, a s udubljene strane je obrnuta. U oba slučaja slika je umanjena i izobličena. Zrcala koja daju takvu sliku nazivamo zakrivljena zrcala. Posebnu vrstu zakrivljenih zrcala predstavljaju sferna zrcala. Ona su dijelovi kugline plohe. Proučimo sferno zrcalo. Nacrtajte šestarom dio kružnice kao na slici. Polumjer neka bude oko 4 cm radi preglednosti slike. Točka u kojoj smo zaboli šestar je središte kružnice. Zvat ćemo ga središte zakrivljenosti i označiti slovom C. Pravac koji prolazi središtem zrcala zove se optička os. On probada zrcalo u točki T, koju zovemo tijeme zrcala. Udaljenost od C do T je polumjer zrcala. Kao reflektirajuću plohu možemo koristiti udubljenu ili ispupčenu stranu zrcala. Pa razlikujemo udubljeno ili konkavno zrcalo i ispupčeno ili konveksno zrcalo. Pogledajmo što se događa kad paralelne zrake usmjerimo na udubljeno zrcalo. Uočavamo da se paralelne zrake svjetlosti odbijaju tako da prolazi kroz jednu točku. Tu točku zovemo fokus ili žarište i označavamo slovom F. Fokus se nalazi na polovini polumjera zrcala, to jest na polovini dužine CT. Udaljenost od fokusa do tjemena naziva se žarišna udaljenost. Da bismo razumjeli kako nastaje slika u udubljenom zrcalu, proučimo odbijanje karakterističnih zraka. Zraka koja ide paralelno sa optičkom osi odbija se tako da prolazi kroz fokus. Zraka koja prolazi središtem zrcala odbija se duž istog pravca. Zraka koja prolazi kroz fokus odbija se tako da ide paralelno sa optičkom osi.
Nacrtajmo ih. Najprije nacrtajmo optičku os. Označimo centar sfernog zrcala C. Nacrtamo šestorom kružni luk koji predstavlja zrcalo. Označimo tijeme T i fokus F na polovini polumjera CT. Nacrtamo zraku koja upada na sferno zrcalo paralelno sa optičkom osi. Ona se odbija tako da prolazi kroz fokus. To su zrake prikazane crvenom bojom. Zraka koja upada na zrcalo tako da prolazi kroz fokus, odbija se tako da ide paralelno sa optičkom osi. To prikazuju plave crte na slici. Zraka koja upada na zrcalo tako da prolazi središtem zrcala, nakon odbijanja vraća se kroz središte zrcala. Proučimo sada koje vrste slika nastaju u udubljenom zrcalu. Najprije proučimo slučaj kada se predmet nalazi na udaljenosti većoj od dvostruke žarišne udaljenosti, odnosno na udaljenosti većoj od polumjera zrcala. Predmet prikazujemo kao uspravno postavljenu strelicu. Vrhom strelice crtamo dvije karakteristične zrake. Prvo zraku koja ide paralelno sa optičkom osi i odbija se tako da prolazi kroz fokus, a potom drugu zraku koja prolazi kroz fokus i odbija se tako da ide paralelno sa optičkom osi. U sjecištu odbijenih zraka nalazi se vrh slike predmeta i vidimo da je slika umanjena, obrnuta i realna ili stvarna. Da je slika stvarna ili realna, znamo po tome što ju možemo dobiti na nekom zaslonu, kao što smo ovdje dobili sliku plamena svijeće na listu papira. Na taj način dobivamo sliku udaljenih predmeta, kao na slici. Sljedeći crtež koji ćemo napraviti je konstrukcija slike u sfernom zrcalu, kada se predmet nalazi između središta i fokusa zrcala. Ponovno nacrtamo iste karakteristične zrake. Uočavamo da se odbijene zrake sada sijeku tako da tvore uvećanu, obrnutu i realnu sliku. I u trećem slučaju postavimo predmet između fokusa i tjemena zrcala. Crtamo karakteristične zrake. Odbijene zrake se ne sijeku ispred zrcala, pa crtamo njihove produžetke. Oni se sijeku iza zrcala. Tamo se nalazi slika koja je uvećana, uspravna i prividna. Pogledajmo sada što se događa kad paralelne zrake usmjerimo na ispupčeno zrcalo. Uočavamo da se sve zrake svjetlosti odbijaju kao da su izašli iz jedne točke. Tu točku odredit ćemo tako da nacrtamo produžetke odbijenih zraka. Tako smo odredili položaj fokusa koji je prividan i nalazi se iza zrcala.
Da bismo razumjeli kako nastaje slika u ispupčenom zrcalu, proučimo odbijanje karakterističnih zraka. Zraka koja ide paralelno s optičkom osi odbija se kao da je izašla iz fokusa. Zraka koja ide prema fokusu odbija se tako da ide paralelno s optičkom osi. Zraka koja ide prema središtu zrcala odbija se duž istog pravca. Konstruirajmo sada sliku predmeta u ispupčenom zrcalu. Nacrtamo optičku os, šestarom nacrtamo dio kružnice, označimo centar, tijeme i fokus zrcala. Zraka koja ide paralelno s optičkom osi odbija se kao da je izašla iz fokusa. Dio pravca odbijene zrake iza zrcala crtamo isprekidanom crtom. Druga zraka koja ide prema fokusu odbija se tako da ide paralelno sa optičkom osi. U naše oko dolaze zrake odbijene od zrcala. Primjećujemo da se one ne sjeku ispred, nego iza zrcala. U sjecištu produžetaka odbijenih zraka nalazi se slika koja je uspravna, umanjena i prividna. Takvo zrcalo služi da veliki dio prostora prikaže u malom. Promotrite u svojoj okolini gdje ste susreli sferna zrcala i koja je njihova primjena obzirom na karakteristike slike koju daju. Toliko za sada, dragi učenici. Budite marljivi i radosni. Srdačno vas pozdravljam.